i maksimalno povećati linije koje su zakinute u gradu Splitu. Druga stvar koju želim također naglasiti je izgradnja park and ride-a. To je bitna stavka o kojoj treba razgovarati. Da svaki turist koji ulazi u grad Split, da mu se omogući da se parkira, ali van grada, ne na Turskoj kuli kako je gradonačelnik rekao da tamo gradi park and ride, to nije po pravilima struke. Pravila struke je da to bude van grada. Mi predlažemo širina u Solinu i u suradnji sa Hrvatskim željeznicama i gradom Solinom i mi kao grad Split da pronađemo jedan konsenzus i da idemo u realizaciju takve vrste park and ride-a kao i Lovrinac, gdje smo mi kao Hrvatska demokratska zajednica to već davno bili predložili i drago mi je da je gradonačelnik krenuo u tome smjeru. To je način kako maksimalno smanjiti promet u gradu Splitu, prvenstveno mislim na turiste, po uzoru na druge europske gradove, a i ono što cijelo vrijeme zagovaramo jest i besplatni javni prijevoz za učenike, studente i maksimalno povećati linije koje su zakinute u gradu Splitu, što će sigurno utjecati na gužve u samome gradu, što će sigurno utjecati i na parking mjesta.